sada iz onog kraka vezano uz aferu Bašnjaci i čini se da je to još jedan put zanemario jedan dio slučaja kako se manje sugerira kada se premala optužnica, a to je onaj dio u kojem se spominje sastanci ili barem da je u nekom dijelu, a da je to bio upoznat s onim što se radi. Pa mislim da vam iz toga može biti sad još jasnija inicijativa predsjednika vlade da promijeni zakon o kaznenom postupku tako da vi ne znate više za te informacije. Eto, vi danas znate za te informacije samo zato što je na snazi ovakav zakon o kaznenom postupku. A kada Andrej Plenković provede u djelu promjenu zakona o kaznenom postupku, e onda nećete znati danas te informacije, onda ćete misliti da su tamo vladi svi sveci i neće se dogoditi da mu pola ministara završi u pritvoru i zatvoru. Neće se dogoditi, ne zato što ne manipuliraju, ne zato što nisu korumpirani, ne zato što ne kradu, nego zato što vi nećete samo znati da oni to rade. A mislim da vam danas onda još jasnija inicijativa koju iz vlade žele napraviti. To je glavni razlog zašto se danas želi mijenjati zakon o kaznenom postupku. Glasovanje u petak isto tako je pokazalo da je većina Andreja Plenkovića nešto veća nego što formalno se čini da je, pa isto PIXSELL koji je rekao da će biti dalje za Natašu Novakoviću se pojavili neki novi glasovi. Koliko je po vama realnost ta presudeća većina? Zlu ne trebalo, do kuda ona može ići? Ko su ti spavači? Ne, meni nije uopće pitanje koliko broji njegova većina. Ono što ljudi danas trebaju uvidjeti je zašto postoji ta većina. Većina u nekoj državi, u nekom parlamentu bi trebala postojati da bi tu državu kroz vođenje ta vlada činila bolju. A ono što mi možemo vidjeti nakon svih ovih afera koje iskaču svakog dana, nakon pola ministara koje je završilo po pritvorima i zatvorima, ta većina postoji samo iz svog financijskog ili stranačkog interesa. I oni se iz tog razloga drže skupa. Tako da kad oni uspiju dignuti ruke i navodno proglasiti pobjedu, to ta pobjeda je zapravo poraz. Poraz za državu. Ali u konačnici to će biti poraz za njih. Jer dok god izlazi i pokazuju se sve ove afere, a oni dižu ruke da bi sebe zaštitili i ostali na vlasti, pa mislim da će u konačnici i ljudi reći dosta. Jer ne znam što se više treba dogoditi u državi da bi ljudi u jednom trenutku rekli pa dajte ljudi prestanite nas više krasti. Prestanite nas krasti. Ljudi trebaju znati da svaki put kad se dogode izbori, a oni ne izađu na te izbore ili izađu i daju istima takvima povjerenje, da će isti ti nastaviti krasti. Ali ne kradu oni nekoga imaginarno. Kradu upravo te građane koji nisu izašli na izbore ili su glasovali za njih. Kradu od njih, kradu od njihove djece. Ali kaže Andrej Plenković jučer na stranačkom skupu u Karlovcu da će kroz 6-7 godina Hrvatska biti 75% iznad 75% prosjeka EU što se tiče bogatstva. Je sad je već među 15 najrazvijenijih zemalja? Nije. Dakle, i tu je niz dezinformacija iznese. Ali, neka ljudi imaju danas Google, imaju mogućnost pretraživanja, pa neka sami odu na listu konkurentnosti, pa nek vide na kojem je mjestu država, pa neka i tu vide da ih njihov predsjednik vlade obmanjuje. Je li Hrvatska skočila na ljestvici u odnosu prije godinu, dvije dana? Jeste. Ali nije skočila onoliko koliko je mogla skočiti, to je prva stvar, i nije skočila onoliko koliko je on rekao da je skočila. I to jeste jedna od velikih obmana koje sada se cijelo vrijeme pokušavaju gurati u medijski prostor. Zašto se ne govori o korupciji? Zašto Andrej Plenković ni u jednom trenutku ne kaže da Europska komisija na koju se on toliko poziva je utvrdila da se u Hrvatskoj 10 milijardi eura svake godine ukrade kroz korupciju i klijentelizam? I to nisu podaci koji su nastali od prije 15 godina, to su podaci za vrijeme njegove vlade koje je ustvrdila Europska komisija. Gdje bi danas bili da se Andrej Plenković stvarno odlučio obračunati sa korupcijom?
kako će se on obračunati s korupcijom kad ljudi iz njegovog užeg kabineta koje je on osobno odabrao su oni koji su korumpirani i oni koji štele poslove svojim rođacima, prijateljima i obitelji. Dakle, mi ne govorimo o ljudima koje je njemu stranka nametnula. Mi govorimo o ljudima koje je on birao, on osobno je birao svoj uži kabinet. On se ne može obračunati s korupcijom. Mi zbog toga što on ima slabe radare ili mu to nije na listi prioriteta, svake godine gubimo, država gubi 10 milijardi eura. Jer on time servisira svoj stranački aparat. Meni je nebitno. Ili razlog da je on napravio balans u svom životu, pa neće uzburkavati previše da bi on imao neku svoju europsku karijeru, meni je to nebitno. Ono jedino što je bitno je da se u državi našoj pljačka 10 milijardi eura godišnje, a da predsjednik vlade po tom pitanju ne radi ništa, ali obećava Potemkinova sela. E sada, ako on kaže da ćemo mi negdje biti za 7 godina, ja bi njega vratio u stvarnost. A danas je stvarnost ta da na rubu siromaštva ili u siromaštvu živi preko 25% građana Republike Hrvatske. Mene ne interesira to gdje on vidi možda jednom Hrvatsku. To je ista osoba koja je obećala prije 3 godine da im je prioritet obnoviti Banovinu, pa su ljudi 3 zime dočekali u kontejneru da bi oni izjavili da im je sada prioritet obnova Banovine. Dakle, mene ne interesira što on misli da će se događati u Hrvatskoj jednog dana i to za 7 godina. Što se danas događa u Hrvatskoj? Danas je, kažem vam, preko 25% građana naše države u siromaštvu ili na rubu siromaštva. Ne pada mi na pamet. Pa evo, ja bih preporučio predsjedniku vlade da on prvo napravi jedan test. Neka on pokuša prodati te obveznice na tržištu kapitala vani po uvjetima po kojima je on to dao hrvatskim građanima. Pa ako uspije, onda mi možemo slijediti taj primjer. Ali se to neće dogoditi. Zašto? Zato što je još jedna od obmana upravo ova priča koju je on pustio. Nije realna kamata koju je on dao hrvatskim građanima. Dakle, hrvatski građani bi sad po njegovim riječima trebali kupiti obveznice, dati svoj novac za te obveznice, novac koji će on opet trošiti na način na koji se trošilo do sada, kroz korupciju i klijentelizam, dok ne može po tim uvjetima dobiti novac izvana. Zašto? Jer to nije realna kamata. Realna kamata je puno veća. Hrvatski građani će ponovo izgubiti novce. Budu li odlučili kupiti državne obveznice po uvjetima kojim je danas dao Andrej Plenković. I to se zove nova obmana. Onda može, po tim uvjetima koje je dao hrvatskim građanima, da se može zadužiti vani, on se zadužio vani. Ne može. Pa neka prestane prodavati priču i neka hrvatskim građanima da jednake mogućnosti kao što bi dao fondovima vani. E onda si pravedan. E onda si pošten, onda si čestit. A pričati priču, vi morate pokazati primjerom da vi vjerujete u svoju državu. Svi će slijediti moj primjer, to se treba napraviti. Zašto? To je opet indirektan način na koji će se opljačkati građani. Uvjeti koje je on dao, to nisu realni uvjeti na tržištu. I on to dobro zna.